sada pod ozbiljnim sankcijama i koja ne može te proizvode više izvoziti. Dakle, vijesti su da na Crnom moru stoje nakrcani brodovi mnogih proizvoda i sirovina koji ne mogu zbog sankcija isploviti i tako će to biti sve dok ovaj rat traje. Ja se znam. Ali, zbog toga snosimo posljedice i svi mi. Znači, cijeli ostali svijet koji je pokretač tih sankcija. I mi u tom vremenu trebamo preživjeti i da ti negativni učinci na naše ljude budu što niži, što manji. I u tom smislu očekujemo reakciju vlade i u smislu donošenja određenih strateških odluka, pa ako hoćete i za pitanje robnih rezervi, za strateške odluke u segmentu poljoprivrede koji je za ovaj kraj ovdje posebno bitan, što će se saditi, što će se sijati, nešto je već urađeno, nešto još možda nije. Znači, mi moramo znati što imamo, koliko nam treba i odakle ćemo to nabaviti. Pa na kraju i po kojoj cijeni, naravno, mi to nije manje bitno, ali hoću reći da je bitno osigurati u što većoj mjeri našu samodostatnost u osiguranju ključnih strateških roba. Prije jedno dva mjeseca je bio izvještaj o robnim rezervama u Saboru. Ja sam imao priliku baš da u ime kluba govorim i tada sam ukazao na taj strateški aspekt i prije ovih događanja najnovije. Jer olako se Hrvatska država odrekla da u strateškim robnim rezervama recimo nema pšenicu. Znači olako se odrekla tome. Obrazloženje je da se tako utječe, ne znam, na tržište, da to nije posao države, da ovo, da ono, a vidite, dođu neke situacije i neki događaji koji su poprilično možda i nepredvidivi, jer niko nije baš vjerovao da će do ovako drastičnog poteza na globalnom, dakle, političkom planu doći. Ali da skratim, znači, ukazali smo na te stvari i u ovom trenutku očekujemo od vlade da se prilagodi novoj situaciji i ponudi novi set, ja bih rekao, i odluka i konkretnih mjera koje će umanjiti negativne učinke ove krize. Ja ću se ovdje osvrnuti i Borisu ostaviti ovaj prostor da govori o samoj inflaciji i mjerama koje smo predložili vladi, od kojih je dobar dio u konačnici usvojen. A ja ću se osvrnuti na jedan moment koji je Mirela uvodno spomenula, koji sam ja na neki način i pripremao i predložio. A to je pitanje, vidite, u vremenu inflacije, znači 100 kuna koje smo imali prije 2, 3, 5 mjeseci, više nemaju istu vrijednost danas, kao što su imale prije tih 5 mjeseci. Znači ono što ste mogli kupiti za 100 kuna tada, danas, Boga mi, ne možete. Uzmimo samo koliko litara goriva danas možemo kupiti za tih 100 kuna, a koliko smo mogli prije mjesec ili godinu dana. Hoću vam reći, inflacija je zlo, inflacija je vrlo ozbiljan taj makroekonomski fenomen koji potpuno ekonomiju na neki način zbunjuje i dovodi u jednu novu situaciju u kojoj možda neki čak i profitiraju, ali oni koji gube su sigurno građani. Ne svi isto. Najviše gube, barem sad, kad gledam na ove perspektive, umirovljenici. Zašto? Zato što su sve korekcije mirovina godinama već vrlo, vrlo niske, male, ne prate inflaciju, ne prate rast cijena. Naravno, tu su mnogi drugi, recimo oni koji primaju socijalne naknade, znači socijalno potrebiti, znači nema zakona i odluka koje kažu da će se u skladu s inflacijom usklađivati socijalne pomoći. Nema toga. Znači i tu očekujemo da vlada nešto promijeni. Krenut ću od ovoga gdje vlada ima utjecaje, pa ću reći čak i svi zaposlenici javnog sektora gdje vlada odlučuje o tome. Učitelji, liječnici, djelatnici, dakle, u socijalnim službama, u ovim onim, znači svi oni koji su na budžetu, uključujući čak i vojsku, policiju, pa svima njima kupovna moć pada ako su plaće ostale iste,
a cijene narasle 5, 6, vjerojatno i više posto. Prema tome, tu je odgovornost države. Znači, ne samo da prati inflaciju i uvodi mjere koje će ublažiti efekte porasta, ne znam, energije, nego i da vodi računa da u jednom dijelu taj rast cijena prati i rast dohodaka. Kakvi oni god bili, mirovine, plaće, socijalna davanja. Za sada, što barem ono što statistika pokazuje, privatni sektor relativno dobro prati ove trendove. Znači, u privatnom sektoru čak u prosjeku plaće rastu i rastu nešto brže nego što smo možda i očekivali. Po čemu se to vidi? Kad gledate ove fondove, mirovinski i zdravstveni, koji se pune iz bruto plaća zaposlenika najviše u privatnom sektoru, a onda i u javnom, doduše taj novac uvijek vraća države, pa to je jedna druga priča, ali se vidi da taj rast sredstava u tim fondovima je velik gotovo koliko inflacije. Što znači da zaista prate rasplate. Nemojte sad gledati pojedinačnu firmu pa reći u Slavonskom Brodu možda u Đure Đakovića plaće ne rastu ili vamo rastu, ja govorim o prosjeku. Nešto što statistika bilježi. I konačno, reći ću vam zašto smo, dakle, zbog ovakve situacije predložili da se promijeni, hitno promijeni, model usklađivanja mirovina na način da se u 100%-nom iznosu respektira ono što brže raste između inflacije, dakle rasta cijena, i rasta plaća u cijeloj državi. Sada je taj odnos 70-30% u korist povoljnijeg faktora za rast mirovina. Znači, ako ne znam, inflacija rasla 5%, a plaće 2%, onda je 70% od 5%, 3,5%, jel? I 30% od 2%, to je nekih 0,6. Mi smo rekli, ne, nećemo tako, nego mirovine moraju rasti 100% povoljnijeg faktora. Drugim riječima, ako inflacija 5%, a plaće 2%, onda mirovine moraju rasti 5%, a ne manje od toga. To je jedini način da u ovim uvjetima te i onako male plaće, o čemu je Anto malo prije govorio, koliko toliko, šta sam rekao, plaće, mirovine, koliko toliko sačuvamo. Koliko toliko.